cijeneći prije svega arhitektonske poremećaje u privrednom smislu zbog poskupljenja gasa. I u tom kontekstu vidimo da imamo značajne poremećaje u tržišnim cijenama određenih proizvoda. Moramo adekvatno odgovoriti u interesu građana, jer zaista su neke cijene enormno visoke i mislim da je pravi odgovor diferencirana stopa PDV-a, da bude manja stopa PDV-a za osnovne životne namirnice, a da za luksuzne proizvode bude značajno veće. Ja vjerujem da, mislim da je SNSD pokazao odgovoran pristup tome i da je klub poslanika SNSD-a tu uputio u parlamentarnu proceduru. To je odgovoran odnos prema ljudima koji danas imaju problem. Svi imamo problem sa poskupljenjem cijena. Niko nije izolovan od poskupljenja cijena. I jedini adekvatan odgovor prema svim ljudima je bila ova inicijativa SNSD-a da se uputi taj zakon. Ja vjerujem da će postojati takva vrsta raspoloženja i kod ostalih i da će se usvojiti takav zakon.